Ime i prezime? Vojčeh Todorić. Koliko imaš godina? 23. Što si po horoskopu? Ovan. Ime prve ljubavi? Verka. Najdraži crtić? Ricky Morty. Što si htio biti kad odrasteš? Futbaler. Najbolji prijatelj iz djetinjstva? Kuba. Najdraža društvena igra? Monopol. S koliko godina si se prvi put poljubio? 13. Najdraže jelo? Burger. Najdraža boja? Plava. Najbolji predmet u školi? Fizika. Najdraža društvena mreža? Tinder. Najdraži suparnik? Gracijan Kenšicki. Najdraži borac, općenito? Vaso Bakočević. Omiljeni glazbeni žanr? Rap. Najdraži film? Hangover Bangkok. Koja je tvoja najbolja osobina? Moja najbolja osobina je to da imam smisao za humor. Na što si najslabiji? Na devojke. Omiljena životinja? Bulldog francuski. Tko je tvoj idol? Tata.